lijepo. Stjepane, kako vam je bilo u Berlinu? Jako dobro, super. Malo kiša pada, ali dobro je. U kome sportu se ti natjecalo? Stolni tenis. Koliko dugo igraš stolni tenis? Evo, možda od 11. godine već. Ali evo, u Berlinu si dobio zlatnu medalju i postao prvak olimpijskih igara u stolnom tenisu. Je, dobio sam. Da, je. Jel te to iznenadilo? Iznenadilo me. Koliko si imao igara u Berlinu? Sad 4 meča sam igrao po skupini. Jel nam možeš reći koga si sve pobjedio, koje države? Švicarsku, ne, prvo je bilo Irska, pa mislim da je bila, da se sjetim, Cipar, prvo je bilo Cipar, pa Irska, pa Švicarska i niko drugi, 4. I u finalu kako si prošao? Švicarsku sam pobjedio zadnji finalu, to je bilo za prvo mjesto skupine. Koliko si igrao setova? 3. 3. I rezultat? Vrlo super. I zahvaljujem svojemu, koji sad nije s nama, Zlatko Murkuš, treneru, coachu, head coach. A možeš li nam reći, Stjepane, odakle si ti rodom? Iz Međimurja. Međimurja. Da. I kako si zavolio stolni tenis? Od malih nogu već. Ja. Inače sam i državni prvak Hrvatske u stolnom tenisu. I sada kad dođeš u Međimurje, ono prvak svijeta na olimpijadi. Da, već me čeka doček ispred aerodroma i ispred grada trga Međimurja na Kozvu. A u kom gradu si u Međimurju? Čakovcu. Čakovcu? Da. Onda će sigurno i gradonačelnik doći. Gradonačelnica. Gradonačelnica. I župan. I župan. Tako je. I Zrinska garda. Ja, evo vaš predsjednik specijalnih olimpijskih igara Denis Sušac rekao nam je da ste bili presretni kad ste pobjedili u finalu. Da, išli su mi jako suze, javio sam svojima doma i mami i bratu i poruke poslao čuda i evo ga. Ja. Čak sam već objavio na sportskoj mreži. Znači imamo tvoje 1 zlato i 3 bronce. Da, i moja nije sad prisutna Indira Kozar isto iz Čakovca. Ona s rodom iz Gornjeg Međimurja. Ona isto igra stolni tenis. Tako je. A reci nam, Stjepane, koliko ti puta treniraš dnevno? 2 puta. Utorak i četvrtak. Četvrtak. A možda i više. A možete nam reći nešto o finalu? Je li to bilo teško? Je li bio težak protivnik? Nije. Zadnji protiv Švicarca bio je teški, ali ja sam dobio zadnji set 12-10. Znači u finalu si imao osjećaj da ćeš ga olilat? Dobiti, je. Jel se tako kaže, olilat? Tako je. Da. I šta sada planiraš? Hoćeš dalje ostati u reprezentaciji? Hoćeš li ići? Gdje su sljedeće igre, da li znaš? Australija? 2027. Ja. A možeš li nam reći nešto kako je bilo u Berlinu? Kako ti se dopao ovaj njemački glavni grad? Super. Šta je najljepše u Berlinu? Barbuška vrata, pa gdje smo sad smješteni u hotel, sve posud. Ja. A kakvo je društvo bilo? Kakva je bila selekcija? Jeste li bili dobra ekipa? Jesmo. Imam cimera Petara Šipića. Ja, odakle je on? Iz Kaster Sučurac. Kaster Sučurac. Znači, čitava Hrvatska je bila zastupljena. Da. Ja. Stjepane, evo, hvala vam lijepa i evo, možete nam još jednom za kraj samo malo podignuti vašu zlatnu medalju da vidimo, jer to je jedan veliki uspjeh za Hrvatsku i evo, iskrene čestitke iz Berlina i savezni... Još nešto bi se hvalio predsjedniku olimpijskog odbora Denisu Sušacu. Je li vam on bio dobar u ovom natjecanju u Berlinu? Da. Bio je odličan? Da. Ajde, to je onda velika... Franjo Horvat. I Franjo Horvat. Da. Stjepane, hvala vam puno. Pa i vama. Živjeli. Živjeli.